Dragi gledatelji, dobrodošli u Art Klub. Večerašnje putovanje kroz svijet kulture započinjemo pričom o jednom iznimno značajnom projektu za grad Pulu, a to je projekt konzervacija i rekonstrukcija Malog rimskog kazališta Pula. Nakon toga odlazimo u zavičajnu galeriju Banjole na izložbu akademskog kipara Petra Dolića, a zatim u Pulski Čirkolo, gdje smo posjetili izložbu Slavimo život članova kluba 50+ Veli vrh Pula, te predstavljanje trilogije Kronaka delle baracche autorice Nelide Milani. Ostanite s nama. U okviru mehanizma integriranih teritorijalnih ulaganja Pula, a u sklopu otvorenog poziva revitalizacija kulturne baštine u urbanom području Pula, Arheološkom muzeju Istre je iz Europskog fonda za regionalni razvoj odobren projekt konzervacija i rekonstrukcija Malog rimskog kazališta Pula. Opći cilj konzervacije, restauracije i djelomične rekonstrukcije originalnih dijelova Malog rimskog kazališta je očuvanje i revitalizacija kulturne baštine iz antičke povijesti Pule kako bi se osigurala visoka razina kulturološke integriranosti te baštine u život sadašnjih i budućih generacija stanovnika grada Pule, Istre i šire od toga, te povećavala prepoznatljivost i jedinstvenost ovog područja kroz zajedničku platformu temeljenu na nizu lokaliteta i spomenika kulture iz antičkih vremena. To je projekt koji je nastajao 8 godina i koji je konačno krenuo svoju implementaciju. Nakon provedene javne nabave predviđeno je da projekt košta 25 miliona 444 tisuće kuna, uključujući PDV. Odabran je izvođač Ingrad iz Zagreba sa svojim podizvođačima. Autori projekta, odnosno projektanti, su Emil Jurcan i Dejan Skira. Planirano je da se naprave tri važne stvari u sklopu ovog projekta. Jedno je zaštita i prezentacija arheološke baštine, znači samih ostataka Malog rimskog kazališta. Nakon toga da se napravi rekonstrukcija Malog rimskog kazališta na dva načina. Prvo je da se sredi normalno originalni dio, drugo da se na ove kamene podloge, odnosno uklesano matično stijeno koji su se nalazile originalne sjedalice, postavi rekonstrukcija sjedališta u nekoj kopiji kamena. I onda da se u ovim dijelovima gdje nam nije jasno kako izgledalo, gdje nema tih detalja, da se napravi čelično metalna konstrukcija u visini nekadašnjeg kazališta, znači koja će primati oko 2000 posjetitelja. To je drugi aspekt, a treći aspekt je da se to sve skupa riješi struja, znači da se u zemlji i cijeli objekt koji je enormnih dimenzija, da se ono svijetli, da tu budu svi potrebni sadržaji koji jesu. Tako da evo, to su ta tri aspekta. Računamo da će u ljeto sljedeće godine to biti gotovo, zajedno sa zgradom muzeja i sa svim dijelovima koje radimo tu, a posebno multimedijalnom fasadom. Ovo će postati jedan zaista nesvakidašnji sklop, ne samo u pulskim i istarskim okvirima, nego u hrvatskim okvirima, zaista i u svjetskim okvirima. Značaj ovog projekta komentirao je i prvi čovjek grada Pule. Važno jer tu se stvara nekakav novi dio grada, to će biti prostor za sve generacije, sve pohvale ravnatelju Komši i njegovom timu, svima koji su sudjelovali, jedva čekamo otvaranje jer Pula ima puno prostora neiskorištenih. I kada iskoristite prostor da revitalizirate starogradsku jezu, što je nama svima cilj, da se vraćamo u centar grada, da živimo u njemu, da živimo život, a kultura je identitet našega grada, ponosimo se ovim prostorom, rimskom povješću, austrijskom i tako dalje, onda je to jedan logičan i odličan slijed. I u tom smislu ja mislim da mi moramo grad promovirati kao grad kulture, iako nismo prošli u onom projektu grada kulture, ali uvijek smo grad kulture, ako ćemo imati 12 mjeseci programa koji će okupljati sve generacije. To je jako važno, obogatit ćemo ovaj prostor i vjerujem kroz sve te tri komponente i lift koji ide uskoro da je to svjetska priča. Prvi
Projektom rekonstrukcije Malog rimskog kazališta izvršit će se parcijalna obnova tribina nekadašnjeg kazališta kako bi se očuvala i revitalizirala iznimna lokacija kulturne baštine koja je trenutno zatvorena za posjet i kulturne manifestacije. Jednostavno stanje je bilo jako loše. Originalni dijelovi konstrukcije kazališta koji su u tom trenutku bili istraženi i bilo je vidljivo da oni propadaju, premda ih je Arheološki muzej kao skrbnik održavao, ali jednostavno ta fluktuacija broja posjetitelja ovdje je štetila samom spomeniku i kao što smo čuli, uglavnom na koncertima se znalo skupi puno više ljudi nego što tu zapravo bilo predviđeno. Jednostavno nismo to mogli dopustiti da se dalje nastavlja, morali smo jednostavno to zaustaviti. I tad su krenuli pregovori sa gradom Pula, jer grad Pula vlasnik zapravo samog spomenika. Spomenik koji je spomenik nacionalnog značaja, jedini takav spomenik u Republici Hrvatskoj, da se krene u jedan ozbiljan projekt nastavka istraživanja i revitalizacije samog rimskog kazališta. U početku, kažem, nije bilo jednostavno, niti u Hrvatskoj bilo toliko iskustva. Bilo je nekih i na razini prostorno-planske dokumentacije promašenih rješenja, trebalo nam je nekog vremena da malo posložimo prioritete i koncepte, ali kad smo se u jednom trenutku odlučili, dakle u suradnji između Arheološkog muzeja kao skrbnika ovog spomenika, Ministarstvo kulture, da je bitno vratiti njegovu izvornu funkciju, njegova izvorna funkcija nije arheološki lokalitet nego spomenik kao takav, dakle, scenska kuća na neki način, bez obzira što je bila sačuvana samo na razini arheološkog lokaliteta. Tada je bilo zapravo bitno definirati koncept na koji način pristupiti zapravo samom projektiranju. Odlučeno je da se izvorne strukture, dakle zidovi kao takvi ne diraju, oni se konzerviraju u potpunosti u onom dijelu kojem su sačuvani, ali se unose nove strukture za potrebe gledališta ili eventualno pozornice i infrastrukture, dakle treba provesti struju, mjesta gdje će se moći postaviti zvučnici i tako dalje. Naravno, osnovno je da se što manje zadire u same osnovne strukture kazališta, ali neke stvari se moraju prilagoditi u toku projektiranja. Vjerujte, nije lako donijeti neke odluke. Nakon završetka projekta, Malo rimsko kazalište biti će prepoznatljivo kao primjer izvrsnosti u konzervaciji i rekonstrukciji kulturnih dobara, što je primarni cilj, ali i kao održivi projekt otvaranja značajnog kulturno-povijesnog nasljeđa prema korisnicima u kontroliranom korištenju za potrebe učenja, inovacija i poticanja svijesti o konceptu održivog gospodarenja poviješću za potrebe budućnosti. U zavičajnoj galeriji Banjole u tijeku je izložba akademskog kipara Petra Dolića pod nazivom Staklene ribe. Izložbu čiji je pokrovitelj općina Medulin otvorila je povjesničarka umjetnosti Kristina Tamara Franić-Kučiš, koja je u katalogu izložbe između ostalog navela. S ovim odličnim ciklusom staklenih riba, u kojem je bio koncentriran na problematiku dozrijevanja oblika i njihovu promjenjivost u susretu višesmjerne refleksije ili penetracije svjetla, Dolić je dokazao kako proces njegovog umjetničkog sazrijevanja i dalje traje i potvrđuje njegovu raznolikost koja se skriva u jedinstvenosti. Franić-Kučiš je istaknula kako je Dolić jedan od najznačajnijih hrvatskih kipara srednje generacije. Izuzetno mi je drago što se odazvao mom pozivu i što imamo prilike pogledati njegov recentan ciklus riba, koje nisu do sada još nigdje izlagane, a nastale su za vrijeme ovog lockdowna. Ja bih rekla da u toj situaciji zatvaranja svega, Petar je odlučio kroz svoju skulpturu otvoriti se prema životu, prema moru,
i iskoristiti na neki način tu simboliku mora koja implicira novi život, optimizam i sve ono što čini život lijepim. Njegov ciklus riba je interesantan stoga što je nastao od prirodnog stakla. Prirodno staklo inače ima tirkizno plavu boju i samo po sebi djeluje meditativno, djeluje čarobno. A obradom, Petrovim rukama, to staklo je dobilo jednu posebnu snagu. Što je bitno kod njegovog stvaralaštva? Bitno je da Petar od velikih staklenih komada prirodnog stakla koje reže i pili, malo po malo klasičnim kiparskim metodama svodi te blokove stakla na željeni motiv. Znači, od nečeg ogromnog dolazimo do puno manjeg motiva, do jedne lijepe ribice. Najbitnije od svega je to da on je tim medijem savršeno ovladao i sigurna sam da će kroz danje cikluse nas iznenaditi još sa mnogim tim skulpturama u staklu. Ciklus staklene ribe nastajao je tijekom protekle 3 godine, a Dolić je u Banjolama izložio 8 od 30 radova kreiranih u tom periodu. Cijelo vrijeme dok sam radio ove skulpture, nekako nastajale su na jedan čudan način pod čudnim okolnostima lockdowna. U biti i kao umjetnik na neki način sam se potrudio da te negativne informacije zaobiđem i da se posvetim radu i da unesem neku radost u svom stvaralaštvu, što sam na neki način pokušao dobiti sa tom razigranošću forme i jednostavno upustio sam se u jednu plovidbu i igru sa materijalom, tako da sam pronašao neki ljepši i bolji svijet. Petar Dolić autor je mnogih značajnih spomenika javne plastike, poput podmornice na Zagrebačkom Velesajmu, zatim onog poginulim braniteljima u Labinu, spomenika Oluji 95 u Kninu, zatim pomorcu i pomorstvu u Rijeci, spomenika Branku Lustigu u Aleji Velikana na Zagrebačkom Mirogoju, te skulpture koja se dodjeljuje kao nagrada za Anima Fest. Mnoga djela nalaze mu se u stalnom postavu muzeja, privatnim kolekcijama, kod nas i u inozemstvu. Klub 50+, Veli Vrh Pula, udruga je građana starije životne dobi koja već 18 godina svojim aktivnostima promovira zdrav život i psihičko zdravlje, te se bori protiv usamljenosti i izoliranosti starijih sugrađana. U prošloj i ovoj godini kod svih sugrađana, a naročito u starijih osoba, povećao se osjećaj izoliranosti, usamljenosti i straha u komunikaciji prema drugim ljudima. Poučeni dugim životnim iskustvom, članovi kluba i u tim okolnostima željeli su pokazati da nije sve tako beznadno i da jednostavno žele proslaviti život koji žive. Upravo zato Klub 50+, Veli Vrh, u cirkulu sa zajednicom Talijana Pula kao partnerom te uz sufinanciranje grada Pula postavilo je izložbu fotografija portreta pod nazivom Slavimo život. Bavimo se medicinskom gimnastikom, bavimo se izletima, kreativnim radionicama, uglavnom potičemo talente naših članova. To su mahom ljudi u zlatnim godinama i ova izložba je upravo to, da bi ovo doba korone pokazali kako naše aktivnosti nisu stavljene na čekanje, naš život nije na čekanju i mi ovom izložbom pokazujemo da život teče dalje, da ga treba proslaviti i to na ovaj način, veselim fotografijama. Sa zadovoljstvom danas mogu najaviti otvaranje izložbe Slavimo život osmijehom protiv korone. Na današnji dan želimo proslaviti sve ono što u ovih proteklih godinu i pol dana nismo bili u mogućnosti raditi. Prvenstveno družiti se, vidjeti jedni druge i omogućiti da se ne bojimo, da suzbijemo strah i da počnemo ponovo komunicirati na lijepi način. Jedna od aktivnosti našega kluba je poticanje interesa
na različitim poljima naših članova. Jedan od takvih interesa je fotografija. Danas slavimo fotografiju u portretima, preko portreta naših članova Kluba 50+. Malo su neobični, nisu uobičajeni, oni su veseli. Oni pokazuju upravo ono što pokazuje naziv naše izložbe, a to je slavimo život i osmijehom se borimo protiv korone. Klub 50+ je udruga koja 18 godina postoji unatoč svim onim teškoćama sa kojima se bore sve druge udruge, a i mi posebno, jer mi nemamo zaposlenih ljudi, mi smo čisti volonteri. Slavimo zdravi život, zdravlje i medicinskom gimnastikom, zdravim životom, hodanjem, radionicama kreativnim koje radimo i koje imamo, želimo omogućiti da svi naši članovi ispolje neki svoj interes, da budu zadovoljni i da svoje starije godine provedu onako kako sami žele. Period pandemije pun neizvjesnosti bio je povod za animiranje članova Pulskog kluba 50+ da iskoriste sve svoje kreativne potencijale. Došli smo jednostavno na ideju da tim članovima, budući da je klub 50+ počeo sa dobrosusjedskom pomoći, da jednostavno te ljude, barem na velom vrhu ove koje poznamo, nekako malo probudimo da napravimo nešto dobro za njih. I došli smo na ideju, evo, sa tim fotografiranjem. Željela sam da budu vesele fotografije, da bude šareno, da budu boje, da budu baloni, da budu konfeti, da jednostavno uživamo u tome. I spontano nekako smo počeli nazivati ljude, počeli su dolaziti kroz našu kuću, su prošli 123 ljudi. Svakom smo napravili mali photo session i ispalo je dobro. Mislim da je ispalo dobro, da smo uspjeli izvući emociju koju smo htjeli i evo, vidjet ćemo kakva će biti reakcija. Klub 50+ broji oko 200 članova koji su prihvatili ideju o izložbi Slavimo život. Bilo je onako malo sramežljivo na početku. Ja nisam fotogeničan, ja neću dobro ispasti, ali nema toga, nema fotogeničnosti. Kad se ljudi opuste, kad ih se malo animira, to je sve ispalo super. Evo, tako mi slavimo život. Ne treba odustati. U Pulskom je Čirkolu nedavno predstavljena trilogija Kronaka dele Barake autorice Nelide Milani. Riječ je o sabranim djelima koja opisuju život u Istri nakon Drugog svjetskog rata. L'Osteria della Parenzana, Agnus Dei, La Partita, tri su djela koja govore o traumama nastalim tijekom Drugog svjetskog rata, zatim rata 90-ih, egzodusu, kao i o svakodnevici Talijana koji su ostali živjeti u Istri nakon rata. Intimna ispovijest rođene Puležanke, Talijanke koja tragediju Drugog svjetskog rata i priču o egzodusu iz Istre započinje u pulskom kvartu Stoja na barakama. Naša Nelida u suradnji sa Ronzani Editore i sa profesorom doktorom znanosti Maurom Sambijem, našim Puležanom koji već dugi niz godina, desetljeća, živi i radi u Padovi, sveučilišni profesor koji je pripremio cijeli opus. Radi se o tri knjige, od kojih dvije ćemo tek pročitati. Nelidu Milani kao spisateljicu i kao Puležanku poznaju svi. Ono što je specifično za ovu trilogiju jest da prepričava život svoj kao djevojke, stavlja ga u kontekst današnjice i ono što nas jako veseli danas je da će prezentirati knjigu doktor znanosti Mauro Sambi, ali i profesorica Elis de Gengi Olujić, umirovljena profesorica sa Pulskog sveučilišta Jurje Dobrile, koja je dugi niz godina upravo govorila o književnosti naših lokalnih spisatelja, ali pogotovo Nelide Milani. Ponosni smo što možemo danas predstaviti trilogiju Kronaka dele Barake naše Nelide Milani. Nadam se da će i naši Puležani uzeti knjige u ruke i pročitati ih.
Opera Omnia, koja opisuje život naše zemlje i naših ljudi, djelo koje obuhvaća prošlost, sadašnjost i budućnost, tako Nelida Milani opisuje svoju trilogiju. Izdavač je talijanska kuća Ronzani Editore iz Vicence, koja je cijelu zbirku Vento Veneto posvetila talijanskim autorima iz Istre. Ronzani Editore ima cijelu jednu zbirku ovdašnjih autora. Jako njeguje autore s našeg podneblja, pa tako, evo, već ovo nije prvo izdavanje Nelidinih djela, ali nadamo se da neće biti ni zadnje, ali se bavi našim autorima koji žive na području Istre i koji su nastavili njegovati književnost ne samo na talijanskom standardnom jeziku, nego i na našim dijalektima istrovenetskom i istriotskom. Nelida Milani je jedna od najvećih intelektualke naše zajednice. Sa velikom senzibilnošću je znala fotografirati našu prošlost i isto tako lucidno fotografira to što je danas. Znači, današnji moment, današnje naše stanje, zato svaki taki događaj da imamo mogućnosti slušati novosti njenog stvaralaštva, upoznati se s njenim stvaralaštvom je jako važan i jako bitan i mislim da to, o tome svi smo svjesni. Zanimljiva inicijativa i od Editore strani, odnosno talijanski izdavač koji izdaje naše autore. Hvale vrijedna inicijativa. Hvale vrijedna, jer što se tiče Ronzanija Editore, to nije prvi, znači nije to prva knjiga Nelide Milani koju s njihove strane, znači, izdaje. Tako da Ronzani Editore upoznata sa Nelidom, gospođom Milani, sa njenim stvaralaštvom. I Nelida Milani je poznata isto tako i Italiji. Znamo i njena knjiga Bora, koja je možda najpoznatija, eto, pisana četiri ruku sa gospođom Mori, ako se ne varam. Tako da, eto, da, hvali vrijedna inicijativa, pogotovo jer tako i s druge strane našeg mora mogu, eto, upoznati ono što je bilo i ono što je danas i što se dogodilo i što se događa u Istri. Milani piše o Puli i Istri slomljenima i poraženima zbog granica. No, unatoč svim patnjama, kaže Milani, la vita è bella, život je lijep, čak i kada se tragedija i komedija međusobno isprepliču. Za mene je Nelida Milani profesorica, jer je pamtim kao takvu iz gimnazije, iz gimnazijskih dana, a poslije smo zajedno radile na istom odjelu, Departamentu di italianistika, i ona me u stvari uputila u rad kojeg sam poslije, u istraživanja, recimo tako, koja sam poslije cijeli život, s kojima sam se bavila cijeli život do dan danas kad sam već profesor u miru, kao što se kaže. Velika zahvala njoj jer je bila mentor. Evo, profesorica je znala imati, brinuti se za mlade asistente. Ona nije bila baš moj asistent, bila sam asistentica profesorice Vere Glavinić za književnost, za talijansku književnost, međutim Nelida me uvijek bila je bliska sa mnom, jer možda smo se karakterijalno nešto bile slične. Ona ovo danas teško bi podnijela, kao što je meni vrlo teško govoriti o njoj. Uvijek smo govorili da to nije za nas, da mi smo profesorice za biti u razredu sa studentima, da pišemo naše stvari, ali da publika i ta predstavljanja na nas nekako zamaraju. I zato smo se tu smo bile vrlo bliske u tom osjećaju, evo. A ja sam joj posebno zahvalna jer je ona u meni otvorila cijeli jedan svijet kojeg je meni dotad, dok nisam počela raditi s njom bliže, bio potpuno skoro nepoznat. I zato ću joj uvijek biti zahvalna. Dragi gledatelji, bilo je ovo sve u večerašnjem izdanju Art kluba. Hvala što ste bili s nama. Želimo vam ugodnu večer uz naš program.